Općina Križ nastavila je tradicionalno darivanje beba rođenih tijekom godine. Ovaj put prigodnim poklon paketima darivano je 55 djece. 53 rođenih ove godine do 15. studenog te 2 rođenih na samom kraju prošle. Ove godine sa optimizmom idemo u 2017. godinu, ako ćemo suditi po ovoj godini. Dakle, ukupno 55 novorođene djece, što me veseli jer je prošle godine bilo 49, što znači da se radi na natalitetu. Ovakvom gestom općine vrlo je zadovoljna i majka male Nike koja još nema ni mjesec dana. Jako nam je drago što smo prisustvovali darivanju novorođenčadi općine Križ. Jako lijepo od njih što su se sjetili i nas najmlađi. Osim darivanja beba povodom Svetog Nikole, općina Križ roditelje novorođene djece pomaže i na drugi način. Općina Križ tradicionalno pomaže i roditeljima prilikom rođenja njihove djece, znači 1500 kuna za prvo dijete, 1700 za drugo i za treće i svako naredno 2000 kuna. Svake godine tu stavku osiguravamo u proračunu bez obzira na situaciju. Za te jednokratne novčane pomoći za novorođenčad općina je ove godine izdvojila oko 80.000 kuna. Majka jednomjesečne Nike na kraju je tek rekla. Čak smo dobili sada i čestitku kada je malena došla kući. Općina je poslala čestitku za novorođenu bebu i to nam je stvarno bilo jako lijepo. Na kraju informacija da oni koji nisu uspjeli doći na dodjelu poklon paketa iste mogu podići svaki radni dan od 8 do 14 sati u zgradi općine Križ.